Hrvatsko društvo filmskih djelatnika odabralo je debitantski film Sigurno mjesto Jurija Lerotića za hrvatskog kandidata za 95. nagradu Oskar Američke akademije filmske umjetnosti i znanosti u kategoriji najboljeg međunarodnog dugometražnog filma. Sigurno mjesto progovara o iznenadnom pokušaju suicida koji otvara procjep u svakodnevnici tročlane obitelji. Njihov život mijenja se iz temelja kao da su uvučeni u rat nevidljiv svima ostalima. Radnja se zbiva unutar kratkog perioda i reducirana je na ono najakutnije, spasiti bližnjega. Film Sigurno mjesto temelji se na osobnom iskustvu autora Jurija Lerotića. Podsjetimo, spomenuti je film ostvario zapažene rezultate, nagrade na festivalima u Locarnu i Sarajevu, te nagradu Sin Europa koji dodjeljuje istoimeni portal posvećen europskoj kinematografiji i njenim stvaraocima. Režiju i scenarij potpisuje Juraj Lerotić koji je i glavni glumac, a uz njega glume Goran Marković te Snježana Sinovčić-Šiškov.